ništa lakše nego zaželjeti sretan Božić mami i tati. Ništa lakše nego poljubac najdražem biću na svetu dati. Draga mama i tata, dragi, sretan vam ovaj prelijepi dan, sretan vam Božić, o Bože blagi, sretan ko slatki san. Anđeo s neba neka spušti košaru punu zlatnih zvijezda u našem domu, uvijek nek vlada toplina i nježnost vlastina gnjezda. Sjeću pada, zvona zvone, srca mlada, vesele se, to je vrijeme ljubavi i mira, sretan Božić svakome. Za Božić u naše kuće ulaze jedno sa svih strana, oko njih se pjevuši skakuće mile svaka grana. Kutiju s ukrasima nosi mama, a oni se šire na radost svima kao da bi se grlili s nama. Mnoge će dočekati darovi podjelkom umotani u sjaj ove divne noći. Mi ćemo gdjeti okićeni zorom jer svaki čas Isus može doći. Mir, sreća i veselje, to su naše Božine želje. Od srca su i mala da bi u svaku obitelj stala. A najveća želja ko svima treba zdravlje je naše. Odade do neba od srca svima želimo sretan Božić! Božićna želja! Snežurkice milo nježna, kako li si krhka nježna? Krhka nježna moram biti, ja sam sva snježnih niti. Bilo lako, prva, zašto si me posjetila? Da su dani darivanja, dani želja, lijepih sanja, sad zaželi i ti nešto, želju ću ti ispuniti vješto. Želja mi je, da se svako dijete smije, da blistaju svima oči u božićnoj ovoj noći. Božić je tu! Kada na Božić snijeg lagano pada, u srcima našim veselja, glavoga svijetom se širi miris jagoda, odvrata mrtobjelna. Božićne drce svijetli u mraku, miris kolača treperi u zraku, darova pregrši nadboji želja, odmor od škole, kelja i zelja. Božić je tu, u svakom dobrom anđelu Božić je tu, u svakom dječjem osmijehu Božić je tu i zato sretni su svi veliki i mali. Cijela obitelj blago je skupa, od sreće mi srce snažnije lupa. Na noćku poslije svi ćemo poći prisjetit se davne presvete noći. Kad maleni Isus se rodi, blistava zvijezda što k nebu nas vodi. Ruka koju nam Otac dade, ruka života, ljubavi i nade. U noći u oči Božića, u noći veselja i obilja, djevojčica bosa se smrznula, uz nježnu svjetlu šibica. Jer nitko sa njom želio nije podijeliti svog ognjišta žar, jer nitko primijetio nije da treba joj božićni dan. Božić je vrijeme kad ljubav se veseli, Božić je vrijeme kad ljubav se dijeli, Božić je vrijeme kad prava je stvar pronaći ono tko treba tvoj dan. Volim Božić, volim Božić, volim Božić ja. Volim Božić ko djeca sva. Volim miris svijeća i okus čokolade. Volim što ni mama ni tata tak ne rade. Volim kad se s njima na svetoj misi molim Isusu malom što najviše ga volim. Volim divne priče, pjesmice o Bogu. Volim što od srca pjevati ih mogu. I na taj se način Isusu molim, djetetu božanskom što najviše ga volim. Kada padne snijeg, kad hladni vjetrovi pušu, ti okreni se unutra, osjeti dušu, kako čista prekrasna, poput sunca toplo sija i podsjeća na radost Božića. Kad na zadnju večer zvona zazvone, s neba se spuste radost i mir.
probude u svakom ono najbolje, malano dijete, Božji sin. Biti dobar drag, sa tako lako se čini, slijedi zvijezde trag, u modroj svetosti šumi. Snaga malog Božića, gle, u svakom srcu sja i podsjeća na radost davanja. Sretan Božić, sretna Nova godina, sretno svima usred srca želim ja. Baš je lijepo ovo vrijeme, kad se Božić slavi, veseli su ljudi svi, a ponajviše mali. To je doba kad se svatko milih dragih sjeti, a tisuće dobrih želja među nama leti. Sretan Božić, sretna Nova godina, sretno svima, od sveg srca želim vam ja. Volim ovo vrijeme što nam duše liječi, volim dobre želje čuti, volim ih i reći. Najljepše je kada buket od ljubaznih riječi onog što ga prima stvarno